Vozni park osječkog poduzeća Cesting od danas je bogatiji za 3 nova vozila. Radi se o 3 John Deerova traktora opremljena rotacijskim kosilicama, koji će tijekom zimskih mjeseci sudjelovati u čišćenju cesta od snijega, a tijekom ostatka godine pomagati će u košnji trave i u drugim poslovima. Ovo su 3 nova traktora tvrtke Cesting ukupne vrijednosti gotovo 3 milijuna kuna zajedno s opremom. Uz rotacijske kosilice hrvatske tvrtke Rasko opremljeni su i posebnim industrijskim gumama, ali i brojnim dodacima koji će radnicima Cestinga olakšati posao. Ova 3 nova vozila prvenstveno podižu kvalitetu izvođenja naših radova, podižu radnu okolinu našim strojarima koji rade i učinkovitost na našim cestama koje mi održavamo. Oni će raditi tamo gdje bude bilo potrebno, na čitavom području naše zone odgovornosti, s jedne strane od Orahovice, a s druge strane dole do Županje ili ovdje do Iloka ili ovdje u Belom Manastiru, Baranji, na čitavom području našeg održavanja, tamo gdje bude bilo potrebno, oni će tamo raditi. A poznati John Deerov Jelen po prvi puta je danas bio okružen narandžastom bojom Cestinga. 3 nova traktora, naime prvi su u Hrvatskoj koji su iz tvornice izašli u drugoj boji od tradicionalne zelene. Prvi puta u Hrvatskoj je svjetski poznati proizvođač traktora John Deere dozvolio da se traktori ne pojave u njihovoj karakteristično zelenoj boji, jer oni su poznati po tom brendu i toj boji, nego da se traktori obojaju u cestarsku našu boju, što nam je posebno drago da smo uspjeli u tome. I obojani su original u tvornici, ne negdje uslužno, od prvog dana u cestarsku boju narandžastu oznake RALA 2011. Ove godine Cesting je u vozilo uložio ukupno 5 milijuna kuna, a do kraja godine planira se uložiti još 2 milijuna i to u kupnju još 2 kamiona s opremom za zimsko održavanje te jednog unimog vozila s posipačem i ralicom. Tako će Cesting biti još opremljeniji za još jednu zimu na cestama Slavonije i Baranje.